Dragi gledatelji, dobar vam dan. Mi smo danas u stvari srijeda, ali smo našu cijelu emisiju posvetili Danu bolesnika 11. veljače. Uvijek mi imamo neke dane u godini, uvijek mi nešto hoćemo teoretski govoriti, ali kako je s našim bolesnicima, kako je s nama kad smo u bolnici, kako je kad nismo u bolnici, to ćemo danas u emisiji sa relevantnim gostima otkriti, vidjeti, znati. Jer danas si zdrav, juriš, trčiš i najedanput te nešto presječe, razboliš se i ti si bolesnik. A ne znaš niti svoja prava, niti svoje dužnosti, niti što šta unutra, ne znaš što bi ti olakšalo situaciju. Zato ćemo mi odmah početi sa mojim prvim gostom, Damirom Jukicom, koji je predsjednik Zakonskog tijela za zaštitu prava pacijenata. Gospodin Jukica, zašto sam vas pozvala? Ja sam inače i u koaliciji zdravstva i pratim ta prava pacijenata, idem na neke te konferencije itd. da bi se što bolje i što više informirala. Međutim, uvijek mi se čini, evo i sad kola po e-mailu, nekako pravo na ovo, na ono, nećemo govoriti na što i na što ne, ali uvijek mislim da je to pomalo nas furaju u neke neistinske informacije, recimo kao ne smijemo se cijepiti, smijemo ovo, smijemo ono. To su sve za mene neke smjernice nekih ljudi koji možda imaju vlastito iskustvo da je sve oko nas loše, ali mislim da nemaju pravilne informacije. Evo, gospodin Jukica, recite, kako je vaše povjerenstvo funkcionira? Za početak, što vi radite? I to je ipak povjerenstvo grada Zagreba za zaštitu prava pacijenata, je li tako? Evo, najprije mi dopustite da svim vašim brojnim gledateljicama i gledatelja uputim pozdrav, a vama izrazim zahvalnost za priliku da im se obratim i da mnoge među njima, koji za nas još nisu čuli, obavijestim o našem postojanju i o našem radu. Sustav državne zaštite prava pacijenata ulazi već u 13. godinu postojanja, a sada napravite anketu na ulici, ja vjerujem da 80%, ako ne i više, naših građana, potencijalnih štićenika, štićenice naših povjerenstva za nas ne bi znali i ne bi znali za mogućnost koju im naše postojanje pruža. Dakle, za razliku od brojnih udruga pacijenata i udruga za promicanje prava pacijenata, mi smo, kao što ste vi uvodno rekli, jedino zakonski ovlašteno tijelo za konkretnu zaštitu prava pacijenata prema pojedinačnim pritužbama. Sustav zaštite prava pacijenata u Republici Hrvatskoj organiziran je teritorijalno, što znači da svaka županija ima svoje županijsko povjerenstvo za zaštitu prava pacijenata, a s obzirom da grad Zagreb ima status županije, mi dakle štitimo sve pacijente koji zdravstvenu uslugu zatraže i pružaju im se u bilo kojoj od zdravstvenih ustanova, bilo javnih, bilo privatnih, na području grada Zagreba. Kad se neko od Zagrepčana nađe primjerice na području Splitsko-dalmatinske županije, za njega je nadležno tamošnje županijsko povjerenstvo, a kad se bilo koji hrvatski građanin koji ne živi na području grada Zagreba, a ovdje zatreba uslugu, čak i stranac, i ocjeni da pružena usluga nije zadovoljavajuća, on ima pravo i mogućnost obratiti se nama. Ako je zgodno da odmah tehnički objasnim kako je, znači svako povjerenstvo djeluje pri Gradskom uredu za zdravstvo. Znači to je adresa Draškovićeva 15. Zagreb. Na web stranici grada Zagreba može naći mail adresu, može osobno donijeti tu pritužbu i mi sa svakim pacijentom koji nam se obrati stupamo u najkraćem mogućem roku u kontakt. Naša zadaća nije samo naime štititi prava pacijenata, nego i interese. Prema tome da pacijentu ne bismo svojim nastupom učinili medvjeđu uslugu, mi zapravo u pravilu prema svakoj zaprimljenoj pritužbi stupamo s pacijentom u kontakt, tražimo, u pravilu su nam potrebna neka dodatna pojašnjenja i relevantna medicinska dokumentacija. I zatim o svakom konkretnom našem postupanju s pacijentom se dogovaramo, ponavljam, da mu ne bismo nanijeli štetu i da bismo mu pomogli u najvećoj mogućoj mjeri. Za razliku od brojnih udruga koje, dakle, da rezimiramo, imaju važnu društvenu zadaću da prava pacijenata promiču, što znači prevedeno, da građane upoznaju sa Zakonom o zaštiti prava pacijenata, sa njegovim sadržajem i da ih upućuju na županijska povjerenstva za zaštitu prava pacijenata. Dakle, naša je zakonska zadaća da ta prava konkretno štitimo.
Dakle, kad se građanin obraća primjerice Ministarstvu zdravstva ili osobno ministru, oni te pritužbe prepuštaju, spuštaju nadležnom županijskom povjerenstvu. Zato koristim i ovu priliku i još vam jednom zahvaljujem na mogućnosti da pacijenta o tome informiram. Znači, najbolji put da oni svoja prava zaštite najbrže i najbolje, da se obrate nadležnom županijskom povjerenstvu za zaštitu prava pacijenata prema teritorijalnom ključu. Znači, gdje se nalazi zdravstvena ustanova u kojoj su zdravstvenu uslugu zatražili i njom nisu bili zadovoljni, za njih je nadležno tamošnje županijsko povjerenstvo. Ali, s obzirom da, kao što sam uvodno rekao, veliki broj pacijenata za nas još ne zna, svim hrvatskim pacijentima ja nudim mogućnost da se, ne znajući da u pravilu ljudi kad su u nevolji nemaju ni vremena tražiti po internetu gdje će naći informaciju, dakle ja im pružam mogućnost, naše povjerenstvo im pruža mogućnost da se obrate nama izravno, a onda ćemo mi njihovu pritužbu proslijediti nadležnom povjerenstvu. Nerijetko se desi da kad je slučaj hitan, da mi pružamo i onu prvu uslugu, a onda o tome obavještamo nadležno povjerenstvo i daljnje postupanje prepuštamo nadležnom povjerenstvu. O svim težim slučajevima kršenja prava pacijenata dužni smo obavijestiti nacionalno povjerenstvo za zaštitu i promicanje prava pacijenata koje je formirano pri Ministarstvu zdravstva, ali dakle njihova zadaća nije da štite prava pacijenata, to je naša zadaća, a naša zadaća je da to nacionalno povjerenstvo informiramo o svim težim slučajevima kršenja prava pacijenata i ono takve informacije zaprima od svih ostalih povjerenstava i ono ima svoju važnu ulogu, da tako kažemo i stratešku, da se problemi cjelovitije prepoznaju i da se obraća zakonodavcu zajedno s nama, da oni budu riješeni ili barem u što kraćem roku smanjeni na najmanju moguću mjeru. Gospodin Jukica, najprije ćemo predstaviti našu sljedeću gošću. To je Ivan Buzančić, magistra farmacije koja radi u Ozaljskoj ljekarni, gradskoj ljekarni u Ozaljskoj. To je odmah na početku pored placa, je li? Tako je, tako je. Odmah na križanju. Mi znademo, ja bar znam iz svoje povijesti života, šta je ljekarna bila. Dođeš, uzmeš lijek i odeš. Tako. Pa skoro je bilo tako, jel da? Malo je ljekarnica baš se involvirala u taj problem. To je nekako obiteljska medicina. Tako. Jako bila involvirana u našu kuću i tako dalje. Međutim, vi, vidim, usavršavate svoju uslugu prema i kupcima u ljekarnama, zdravim ljudima, da, i bolesnim ljudima i ljudima s drugim poremećajima. I vrlo ste, kako ja imam dojam, vjerojatno ima i drugi dojmova, kao što smo samo ljudi, jel tako? Da ste vi proširili svoju djelatnost na način, na način produžene usluge obiteljskog ili specijalista liječnika. Tako je. Da. Znači, vi ste, u stvari, ja sam vas danas pozvala specijalno da nam govorite kako funkcionira, ali to ćemo malo ispresjecati, savjetovalište onkoloških bolesnika, koje mi smatramo da su kao, kako se kaže to, bolesnici i pacijenti u jednoj vrlo emotivnoj i fizičkoj slabosti. Ajmo to tako nazvati, gdje im treba potpora sa svih strana. Vi ste to počeli raditi. Tako je. Znači, ljekarnik više nije samo onaj kom vi dođete po lijeke i odete iz ljekarne. Ljekarnik je savjetodavac. Znači, on je ona spona koja vas veže između liječnika opće prakse, specijalista, nekakvog vašeg poimanja zdravlja i svega. Znači, on to povezuje. I ljekarnik je vama neizbježan. Kako god da vi okrenete, vi ćete u jednom trenutku stupiti u ljekarnu. I pošto puno pacijenata, nažalost, ne može razgovarati sa svojim liječnicima, ponekad zaborave, ponekad ne stignu i liječnici su uvijek, nažalost, preopterećeni, ljekarnik je tu da im objasni nekakvu terminologiju, nekakve probleme, da im omogući da lakše se snose svojom bolešći. Pošto smo mi tako jedna velika ljekarna i imamo velik broj kroničnih pacijenata, tako se stvorila jedna ideja da imamo jedno onkološko savjetovalište, jer je to skupina pacijenata, skupina bolesnika koja uvijek nekako ostane zakinuta, koja se tako nalazi u nekakvom međuprostoru između liječnika opće prakse, specijalista, nekog vlastitog poimanja što je zdravlje, što je liječenje. Iz toga smo mi odlučili pružiti pacijentima mogućnost da se dođu kod nas savjetovati, bilo da je to sam pacijent, da je to njegova obitelj, da je to neko ko se njemu skrbi. Evo, to kad ste sad rekli ko se njemu skrbi, da, ali ipak zbog specifičnosti bolesti,
ne možemo. Ja ne bih htjela odvajati bolest od bolesti. Svaka je bolest za njega najgora moguća bolest ovoga svijeta, ali svi još poistovjećujemo da je vrlo velika broj smrtnih slučajeva baš od onkoloških i kardioloških bolesnika. Znači, tu su ipak najslabija karika. Tako je. Prema tome, kada dolazi bolesnik vama, je li on ima diskretan prostor samo za sebe? Tako. Znači, samo može govoriti o sebi. Je li vi primjećujete da on govori vama sve ili da možda nekada i se pritužuje na liječnika da nije dobio neke određene što on očekuje? Jer mi svi očekujemo nešto i od vas i od liječnika i od vas, gospodin Jukica, uvijek očekujemo nešto što nije u realitetu, što nije realno. Da li kad se suočite, vi ste i psihologiju morali neku završiti, jel tako? Tako je, da. Da li kad to naiđete na to, da li ste odlučni i kazati ne, to nije tako najgore? Kako reagirate? O tom vam ovisi od pacijenta do pacijenta. Znači, nama je naš prvi kontakt je onaj u kojem mi procjenjujemo našeg pacijenta. Da li je on se u potpunosti srodio, tako reći, sa svojom bolešću? Da li je on u potpunosti prihvatio svoju dijagnozu? Da li još uvijek je u procesu prihvaćanja? Znači, to su sve nekakvi prvi koraci kojima mi ostvarujemo u našem kontaktu s pacijentom. Znači, naši pacijenti mogu nama doći u bilo kojem trenutku kad oni to zažele. Oni mogu se najaviti, reći ja bih htio doći kroz par dana ako imate vremena, meni više od, ja bih sada. Već, znači, mi se s njima dogovorimo onaj termin za savjetovanje kada njima to najpotrebnije. Ponekad je pacijentima potrebno nekoliko susreta s nama da se oni u potpunosti opuste, da pređu tu nelagodu, da izbjegnu tu stigmu koju možda nose, pa da onda s nama razgovaraju. Pošto je to jedna specifična situacija, puno vam pacijenata možemo podijeliti zapravo u dvije kategorije. To su pacijenti koji smatraju da su zakinuti za neka svoja prava jer su jako puno čitali o svojim bolestima, sve su pročitali na internetu, sve knjige, pa smatraju da možda njihovo liječenje nije dostatno, da oni trebaju još. Imamo pacijenata koji će pristati na sve, pa nisu ni informirani dovoljno o svojoj bolesti. Tako da zapravo raspolažete s dva različita tipa pacijenta. I vi im se u stvari prilagođavate. Tako je. Uvijek se mi prilagođamo pacijentu. Da. Ono što je njemu najvažnije, da mu objasnimo neki... Kad osjetite. Tako je. Znači, tako. Da li vi mislite, kad ovako oni odu pa vam se vrate, mm-hmm. da li imate osjećaj da su oni čvršći, očvršćeniji u odnosu na svoje stanje u koje su upali? Da li govore o svojoj obitelji? Da li nekad i obitelj ta dođe kod vas? Tako je. Tako je. Znači, ja smatram da naše savjetovalište ima jednu psihološko-kurativnu zapravo vrijednost. Da pacijent ne dolazi samo pitati o svojoj bolesti i dobiti neku konkretnu informaciju o svom lijeku koji će primati, već da se on tu nama i potuži. I onda mi kroz taj razgovor svašta doznamo i nekakve njihove i privatne i obiteljske probleme. Često nam se dogodi i da oni dovedu svoju obitelj sa sobom, da i se s njima porazgovaramo i da njima objasnimo nekakav tijek bolesti ili nuspojavu ili već nešto što mogu očekivati u liječenju. I sa svakim tim dolaskom vama je pacijent više suradljiv, on će vama više problema svojih reći, vi ćete nakon trećeg ili petog susreta saznat nešto što ste možda trebali saznat na prvom susretu, ali se on tad to vama nije usudio reći. Tako da je to sve zapravo stvar povjerenja. Znači, vi malim koracima stvarate jedno duboko povjerenje i to je pacijent, bez obzira na njegov tijek bolesti, on zauvijek ostane vaš pacijent. Vi se njega sjetite i za 5 godina i za 10 i kad dijagnoza prođe i kad se ponovno vrati, sve to vama ostane. Znači, tu je važno da pacijenti znaju da je ljekarnik isto njihov, kao i njihov liječnik. Znači, mi sve pamtimo o našim pacijentima. Svaku njihovu bolest. Imate vjerojatno neku evidenciju. Tako, baš znači, od ovih koje sad da, naravno, tako da. Je, da. Kako on u stvari evaluira. Tako kako je, da. Kako postaje bolji. Tako je. Da. Neću vas dalje sad ništa ispitivati, nego ćemo napraviti jedan mali break, kako se to zove? Pauzu. Znam kako se zove, ja sam sad u nekim slučajnim, pa pišem uvijek break, coffee break, pa sam se, evo, ali nemam coffee break. Imam, malo ćemo pogledati jednu reklamu, dotle ćemo mi precizirati što nastavljamo dalje, jer zbog mog stanja koji nije jako danas apsolutno dobro, skratit ćemo malo emisiju pa bih htjela da kažemo ključne stvari u emisiji, a imat ćemo mi još prilike.
Evo, molim režiju da pripremi malu reklamu, da se malo radujemo i nečem drugome, a ne samo da govorimo o bolesti.